Dobar dan i pozdrav poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 15. emisiji Hrvatska košarka. Jedno razdoblje pauze je između dva kola, jedna stanka, božićna i novogodišnja, ali svakako dobro došla klubovima jer su klubovi dosta mijenjali. Čak pet ih je promijenilo trenere, puno je novih igrača i sasvim sigurno će ovo razdoblje biti jako kvalitetno za trenere da se momci adaptiraju i da krenu u ovih posljednjih 20 utakmica. Kao što znate, natjecanje od ove sezone trokružno, tako da još ima jako puno utakmica za popraviti stvari iz perspektive onih koji su loše radili na neki način. Mi smo u ovoj emisiji naumili razgovarati sa Dominikom Mavrom, koji je jedan od glavnih ljudi ovoga pokreta košarkaša Zadra, koji su uspjeli izboriti prvu poziciju. Također naš je gost i Roko Prkačin, jer Cibona, juniorska Cibona, ide prema Euroligi. Baš danas počinje taj kvalifikacijski turnir u Španjolskoj. Tako da će ta dva momka, svakako nadam se, ukrasiti našu emisiju. Redovni prilog košarkašica je također pred vama i sve to u 15. emisiji koja će potrajati otprilike pola sata. Toliko za sami start. Ajmo na početku vidjeti kako je to bilo u posljednjem kolu prije pauze. Košarkaška 2019. okončana je velikim derbijem Zadra i Cibone i Alenovim košem dvije sekunde prije kraja, koji je donio ne samo bodove, već i prvo mjesto Zadru u oči nastavka prvenstva 7. siječnja. Amerikanac je s 18 košova i 10 skokova donio najviše kvalitete Zadru, iako i Dominik Gilbert u kontinuitetu igra odlično i također je imao sjajan učinak u dva segmenta 16 košova i 10 uhvaćenih lopti. U Ciboni je Katić bio najefikasniji sa 17. U ostalim utakmicama Adria Olč-Krljevo je u važnom susretu za ostanak u ligi pobjedila domaću Dubrovu sa 16 poena razlike. Gosti su igrali praktički sa šestoricom igrača, ali su svi zabili više od 11. Novi stranac Robertson ubacio je 17, kod Dubrave isto toliko Šutalo. Split konačno mijenja parket na Gripama, pa su Zabok dočekali u Omišu i u lijepoj atmosferi pobjedili s 92-77. Izvrstan je u kontinuitetu Toni Perković, opet je preskočio granicu od 20, zabio 27 uz finu podršku Gabrića i Baje, koji su dodali 22 i 19. Zabok dosta dobija povratkom Smajlagića, koji će biti dobar u paru s Tomasom. Gorica je preskočila i Vrući Sinj, Alkar se dugo odupirao, ali je momčadska širina presudila. Teško je u ekipi profila Gorice pronalaziti junake jer svi koriste dobro minute. Ali Lovro Mazalin duže vrijeme drži lijepu razinu forme i u Sinju je vukao s 13 košova i 10 skokova. U Alkaru su ponovno dobro odigrali Nick Nils 22 i Hrvoje Vučić 20 košova. Šibenka je nadvisila solidno Sonik Punta Miku, osiguravši pobjedu u drugom poluvremenu. Vrlo precizna utakmica Tonija Nakića, koji je pogodio 8 lopti iz 11 pokušaja za 24 koša. Kod Punta Mike Emilio Banić 15 poena. I za kraj o još jednom porazu Hermes Analitike i to kod kuće protiv vrijednosnica Osijek, ali Hermes je ovoga puta zbilja propustio more šansi. Prvenstveno kod vodstva 69-56 u posljednjoj četvrtini. Osječke vrijednosnice su u većinu završnica ovakvog tipa rješavale u svoju korist, pa su u zagrebačkom produžetku ipak odnijeli bodove u Slavoniju. Lovro Buljević je odigrao utakmicu karijere s 31 košem i sa 8 skokova osvojio status najkorisnijeg igrača kola HT Premier lige. Buljević je nestvarno ubacio svih 10 dvica, pogodivši usput dvije trice iz 4 pokušaja. Lovre Bašić opet vrlo koristan sa 14 poena i 11 asistencija. Hermesu nije pomogao niti Ivan Svoboda sa 34 koša. Domaćin je igrao sa Zvonimirom Mravakom na klupi, koji je zamijenio Gordana Zadravca. Na tablici novu godinu na prvom mjestu čeka Zadar sa 12 pobjeda i sa porazom. Druga je Cibona, ima 11-2. Pa onda Split i Gorica sa 9 pobjeda i 4 poraza. Vrijednosnica Osijek na petom mjestu sa omjerom 8-5. Šibenka je sada šesta sa 7 pobjeda i 6 poraza. Alkar stepenicu niže sa 6-7. Pa onda Zabok na 8. i Sonik Punta Mika na 9. mjestu. Na 10. i 11. su Adria Olč-Krljevo i Dubrava Furnir sa 3-10 i na posljednjem još uvijek sa samo pobjedom Hermes Analitika. Evo i malo grafika onoga što je predstavljalo prvih 100 dana u hrvatskom prvenstvu. Najbolji strelac je Nick Neal iz Alkara sa
više od 18 koševa po susretu. Andrija Čorić i Antonio Jordano iz Vrijednosnica Osijek su drugi i treći. Najbolji skakač je Kristofer Hortman iz Dubrave Furnir, točno 8 uhvaćenih lopti po utakmici, pa onda Julijana Rajić iz Hermesa i Tonko Vuko iz Šibenke. Najviše dodavanja ima Lovre Bašić, više od 9 po susetu, Nik Nil je ovdje drugi, a Dominik Mavra iz Zadra probio se na treću poziciju. I na kraju 5 najkorisnijih igrača HT Premier lige za sada. To su Nik Nil iz Alkara sa 314 bodova, pa onda dvojac iz Osijeka, Lovre Bašić i Andrija Čorić. Na četvrtoj poziciji je Lovro Mazalin iz Gorice, a na petoj ovog trenutka Luka Tomas. Sljedeće, 14. kolo, igra se 7. siječnja sljedeće godine. Nakon pregleda 13. kola HT Premier lige, ajmo vidjeti kako je to zapravo bilo u cijelom ovom razdoblju od kraja rujna pa do kraja godine. Bilo je interesantnih utakmica, ekipe su oscilirale, neke su zaista imale i kontinuitet, ali sve zapravo donosimo u sljedećem razdoblju kada ćemo procijeniti kakve su šanse ekipa u sljedećih 20 utakmica. Od ove sezone HT Premier Liga je trokružnog sustava, kao i uvijek ima zagovaratelja i osporavatelja te odluke, ali čini se kako bi sustav mogao u budućnosti profunkcionirati nudeći klubovima dužu sezonu, više utakmica i kvalitetniji smisao cijele priče. Ali percepcija će biti jasnija u lipnju, kada sezona bude završena. Nije lagano raditi u situaciji financijskog opterećenja, klubovi su nestrpljivi, praktički pola lige već je mijenjalo trenera, čak 5 od 12 klubova. U sljedećim trenucima analiziramo kako su naši klubovi proživjeli prvu trećinu prvenstva i s kakvim ambicijama kreću dalje. Za početak Zadar. Zadrani su u ova 3 mjeseca proživjeli nekoliko života. Kako djeluju u izrazito vrućem krajoliku, jasno je kako su snažne promjene raspoloženja. Zadar je promijenio i trenera. Antu Nazora zamijenio je Daniel Jusup, koji je povukao ekipu do prve pozicije. Otišli su Amerikanac James Farr i Petar Marić, a stigli Dominik Mavra, Mađar Akoš Keller i Amerikanac Bashir Ahmed. Posebno se istaknuo Mavra, koji je među vodećim asistentima lige i kojega ćemo predstaviti nešto kasnije kroz kratki razgovor. Mavra je u 25. godini stigao u svoj rodni grad, nakon što je u karijeri igrao za Cibonu, Split, Zagreb, Krku, Juventut i Liet Kabelis. Igrač koji poznaje ambijent kojem prirodno pripada i sigurno će ostaviti dobar trag. Možda se ponovno plasirati i u reprezentaciju. Kada se vrati ozlijeđeni Junaković, razigrali se Karlo Uljarević, Zadar će imati šansu u borbi za naslov hrvatskog prvaka. Cibona je dugo vodila na tablici bez poraza. Kod kuće su s 20 razlike porazili direktnog konkurenta Zadar i činilo se stekli veliku razliku. Međutim, neplanirani domaći poraz protiv Zaboka i nedavni opisani protiv Zadra momčad su gurnuli na drugu poziciju. Naočajavaju u Ciboni, kažu kako je Crvita prošle sezone imala prednost domaćega terena i kvalitete, pa je naslov prvaka osvojila ipak Cibona. Ekipa Ivana Velića također je dosta kadrovski mijenjala i praktički se odrekla svih pojačanja s početka prvenstva. Naime, u ovih 100 dana odlazili su Domantas Sabeckis, MG Red, Roberto Kovač. Kasnije su se priključivali Mati Cerebec, Toni Katić, Roko Bađim. Jedino je Shane Gibson preživio sječu i valjda će završiti sezonu u Zagrebu. Cibona želi u HT Premier ligi trajati do lipnja i uzeti naslov. Biće vrlo zanimljiva borba sa Zadrom, Splitom i ostalima. I Split već s 2 trenera i obiljem promjena. A mijenja se i napokon parket na gripama, što je svakako jako važna činjenica. Upravni odbor je nedavno zarotirao svoje kadrove i doveo novog starog trenera Ivicu Skelina umjesto Ante Grgurevića, koji je preuzeo omladinski pogon. Vedran Vukušić je postao sportski direktor, vrlo značajna funkcija koju bi Vukušić pretpostavlja se mogao odlično obavljati. Kadrovski otpali su Robert Rikić i James Cunningham. Doveden je novi Amerikanac James Washington, koji je nekada igrao i za Jolie. Iz duge ozljede napokon izlazi Maja Kovačević, uskoro će valjda i Mate Kalajžić. Najbolje je jesenski dio iskoristio Toni Perković, koji je zajedno s Bajom stigao iz Crvite. Pretvorio se u igrača od 20 koševa po utakmici. Marčinković, Gabrić i ostali
imaju povremene probleme s ozljedama i prostor za rast u igri. Kvalitetom su ispod Zadra i Cibone, ali mogli bi prijetiti. Bilo bi svakako dobro kada bi usput mogli više razvijati svoju mladost Vrgoča, Rebića, Runića, kasnije i Perazovića. A Gorica ima izrazito stabilnu sezonu, izgubili su samo od jačih ekipa, dva puta od Splita, Cibone i Zadra, a sve ostale nadigrali su sa stilom. A i od ta četiri poraza, samo protiv Cibone nisu imali šansu. Josip Sesar dobro radi, prati ga vrlo dobro i upravljačka struktura, stvorena je momčadska atmosfera, što će i statistika pokazati. Gorica, osim donekle Mazalina, nema igrače koji će biti na vrhu statističkih rubrika. Minimalno su i mijenjali, Vranješ je otišao prema Šibeniku, a njegovu je poziciju uzeo Ante Gospić. Pored toga, dvorana je uljepšana tribinom, a i funkcionalno dosegla je višu vrijednost, pa će u budućnosti TV signal dolaziti iz Velike Gorice. Je li to limit? Može li Gorica možda i do polufinala u konkurenciji Osijeka i Šibenke? Naime, pretpostavka je kako će se te tri momčadi boriti za četvrto mjesto. Generalno, jedna od ljepših priča našeg prvenstva. Posebno interesantna osječka košarkaška razglednica, potpuno su pogodili sa svim pojačanjima ove sezone, igraju prilično reduciranim kadrom kojega je sada osnažio mladi srpski reprezentativac Arijan Lakić. Dogovorili su sporazumni razlaz s kapetanom Nikolom Turalijom. Trener Domagoj Kunđić fino je uglazbio nove note i Bašić, Jordano, Čorić, Buljević i ostali igraju izvrsno. Većina njih vodi u rubrikama statistike, a nekako najviše donosi Lovre Bašić. Cijelom sezonom prakticira double-double učinak, pa tako u dodavanjima vodi sa gotovo 10 asistencija po utakmici. Mogu li izdržati s tako kratkim kadrom? Uvijek se treba plašiti i ozljeda, ali u klubu su ostavili prostor za eventualna pojačanja i ovakav Osijek bi zaista mogao u pravu borbu u doigravanju. Biće zanimljivo već sljedeće kolo kada u siječnju u Slavoniju stiže vodeći Zadar. Projekt hrvatske mladosti na jednom mjestu to je Šibenka, ali ne ide sasvim jednostavno. Rano su potrošili trenera Miru Jurića, na čije je mjesto stigao Edi Dželalija, zapravo povratnik na Baldekin. I ovdje puno promjena, klub se riješio prosječnog Amerikanca Erika Koba, otpustili su iskusne i vjerojatno preskupe igrače, otočili su tako Dašić i Primorac, a od veterana ostao je samo Jakov Vladović. Osciliraju logično mladi igrači, Nakić povremeno sjajan kao u zadnjem kolu sa Sonikom, ali bilo je i manje dobrih utakmica, slično i sa ostalima, ali bitno je kako se Šariću i Nakiću priključuju braća Ivišić, Gulin i još neki mladi momci. Nestrpljivost je shvatljiva, ali s ovim dečkima treba biti ipak sa puno takta i rezultat jednostavno u takvoj situaciji ne može biti savršen. Šibenska je priča čini se pravi predložak kako bi trebali rasti klubovi u HT Premier Ligi i vjerujemo kako će prema kraju sezone izgledati sve bolje i što je najvažnije u dobrom trenažnom procesu i kroz utakmice dizati svoju kvalitetu. U Sinju na utakmicama HT Premier Lige nema praznih stolica u manjoj, ali krasnoj novoj dvorani. Uvjeti su dramatično bolji, no u legendarno školskoj staroj. Rezultat momčadi Damira Milačića je izvrstan. 6 pobjeda i 7 poraza sugeriraju kako bi trebali izbjeći gorku tradicionalnu borbu za ostanak u ligi. Već je opjevan pogodak sa strancima ove sezone. Playmaker Nick Neal je najkorisniji igrač lige i rijetko se spušta ispod 20 koševa. Ne forsira previše i može razigrati kolege. Emmanuel Wemby donosi snagu i centimetre pod košem, uz njih kvalitetno participiraju i ostali, ne samo Vučić i Marić, već i mlađi Pralija, Brocić, Jacović, Kučan. Neizvjesno je naravno kako će izgledati Alkar do kraja sezone, ali prolazno vrijeme je iznenađujuće dobro. Zabok je još jedan klub koji dobro funkcionira u teškim uvjetima u predivnoj dvorani na domak Zagreba. Vodi ih najmlađi trener lige Ivan Tomas, imali su niz nesretnih posrtaja u kojima su gubili utakmice na jednu loptu. Bili su to dani sa dosta ozljeda, ali onda je došla jedna srijeda u domu Dražena Petrovića u kojoj je Zabok prvi puta u povijesti pobijedio Cibonu. I to u gostima nakon 14 koševa minusa. Pobjeda kojom se isprala malodušnost i stvari ponovno postavile u tračnice. I ovdje je bilo ulaza i izlaza kao i u drugim klubovima, ali ne previše. Odlazak Mandića i Samca, novi povratak Smajlagića, koji se uvijek vraća u Zagorje, gdje reaktivira svoju karijeru. Prvenstvo je dugo i imat će svoju šansu izboriti doigravanje. Ne vjerujemo u bilo kakvu opasnost od ispadanja.
Dobro funkcionira i drugi zadarski klub. Sonik Punta Mika ima 4 pobjede do sada, među ostalim i protiv Splita. Dugo su u svojim jazinama vodili protiv Zadra i čini se imaju kvalitetu preživjeti u najjačem klubskom društvu. Ima tu puno iskustva, Petaniju i Špralji, sada se priključuje i Petar Marić iz Zadra. Vrlo dobre predstave nudili su ove sezone Segereć, Banić, Jošić, Palčić, Jurjević. Svi očekuju eksploziju Popića i nadaju se kako novih ozljeda neće biti. Šteta je što je Josip Jukić otišao u Belgiju jer je u tom trenutku bio među boljim igračima lige i prvi skakač Sonik Punta Mike. Imaju dobru šansu održati status premier ligaša. Adria Oljško-Rijevo je momčad koja je imala dosta nesreća kadrovske prirode u prošlih 100-tinjak dana, ozljede Barnjaka i Vrkića koji su ključni igrači, zatim odlazak Ante Gospića, mladići kojih ima u tom bazenu, u okolnostima čestih poraza teško dižu glavu. Ali stvari se kreću, posebno ih je ojačala pobjeda u Dubravi, kojim će, kako se nadaju, prema sredini ljestvice. Kupili su vrlo solidnog centra, a Robertson će biti od koristi. Jako će im pomoći i Mate Mandić koji je došao iz Zaboka i već ima dosta iskustva, a i status mladog reprezentativca kod Damira Rajkovića. Batur, Boban, River su važni dok se kadar ne kompletira. Kratki su još uvijek, trošili su se i u Alpe Adria Cupu, očekuju nakon bodova iz Dubrave bijeg iz opasne zone. I u Dubravi radi već drugi trener u sezoni. Darka Krunića je zamijenio Vladimir Krstić. Odmah je stigao s ekipom do dvije važne pobjede zaredom, ali će ova momčad teško osvajati bodove u kontinuitetu. Strašno ovise od Amerikancu Christopheru Hortmanu, koji je među korisnim igračima lige i bez njega trenutačno ne mogu. Šarac, Perić, Šutalo i Majić, važni su kotačići, mogu li izdržati krajnje neizvjesno. Dubrava ima za sada samo jednu domaću pobjedu, što je čak pomalo čudno jer imaju solidnu posjetu, ali tu prednost ne koriste. Biće velike borbe do samoga kraja. I na kraju o najslabijoj našoj momčadi nakon trećine prvenstva, ali i najnesretnijoj. Nestvarno je kako je ekipa Hermes Analitike izgubila neke utakmice, produžeci su odlazili na stranu protivnika i zbilja su u boljim okolnostima mogli imati 3 ili 4 pobjede više. Frustriran je bio i Gordan Zadravec koji ga je na klupi zamijenio Zvonimir Mravak. Hermes je u prošlim sezonama očito financijski bolje plovio, jer su tu tada igrali igrači poput Rogića i Vladovića. Bez pojačanja će očito morati dalje. Tješe se međutim kako je do kraja još 20 utakmica i kako će, nadaju se, kvalitetnije koristiti prilike koje će dolaziti opet. No posljednji su i dvije ekipe ispred njih, Dubrava i Škrljevo, bježe im 2 pobjede. Ima tu iskustva, Rajić, Sloboda i još neki momci, ali je veliko pitanje mogu li uspjeti. Situacija je kod njih definitivno najteža. Pred sam kraj ovoga prikaza razmišljanja 2 igrača koji su posebno interesantni. Najprije Dominik Mavra, čim je dolaskom Zadar prilično profitirao. Nije nam lako, iskreno, skraća nam je rotacija. I tako zaredalo se sad par utakmica sa stvarno velikom minutažom nas par igrača, tako da iskreno, realno, malo smo umorni i nije bilo lako ovo izvući. Iako se ima još dugo igrao do kraja, nama ova pobjeda znači puno i prošlo smo zadržali prvo mjesto, a druga stvar, uvijek je lipo Cibonu dobiti, eli, i znači nam puno na mentalnom planu da dočekamo budućnost spremni. Osjetilo se to u velikom broju izgubljenih lopti, bilo je 40 izgubljenih lopti sa obje strane? Je, definitivno, mislim da je bila ružna utakmica, mislim da nije bilo lipo za gledanje. Puno lipše je to izdalo proti Zvezde, bar ja mislim tako. Ali na kraju piše se pobjeda i to je najbitnije. Vi osobno u 25. godini dolazite u poznati ambijent, kako to tek sada? Pa ne znam, teško je to komentirati. Puno stvari jednostavno se poklopilo da nisam nikad zaigrao za Zadar. Najbitnije je da se to ostvarilo i meni je san sa ovim stvaran. Zadar ove sezone, bilo je amplituda, bilo je padova, nije lagano igrati uz pritisak već poznatoga tipa. Kako će biti do kraja sezone? Pa mislim da ide na bolje. Mislim da smo pokazali to i sa ovih par pobjeda. I mislim da publika može očekivati dobre stvari od nas do kraja sezone. Recite pred kraj, kako vam je naše prvenstvo HT Premier Liga? Naravno Cibona najveći konkurent, ali i Split se pojačava. Pa je, Split se pojača, Osijek je solidan, Šibenik je solidan.
Tako da, ono, gdje god dođeš vani, nije lako pobijediti. Za kraj, Dominik, je li ova vaša pozicija platforma za eventualni povratak u reprezentaciju? Pa ja ću se u reprezentaciju uvijek odazvati. Eto. Od danas do nedjelje, juniori Cibone u Valenciji sudjeluju na prvom od 4 kvalifikacijska turnira Eurolige. Konkurencija je sjajna, Barcelona, Unicaja, Valencija, Tofaš, Olympiakos, Gran Canaria, Asvel. Pobjednik će osigurati sudjelovanje na završnom turniru Eurolige u Kelnu u svibnju. Roko Prkačin će biti tamo kao jedan od najboljih europskih igrača te dobi. Prkačin već duboko involviran u planove seniorski Cibone, pa evo što kaže o tim temama. Iskreno, već sam se navikao polako na to. Mislim, težak poraz je. Došli smo tu maksimalno motivirani i očekivali smo dobiti ovu utakmicu. Tvrda je bila jako utakmica. Bilo je dosta pritiska od navijača i to. I na kraju smo uspjeli držati se koliko smo mogli i nesreća u zadnjoj sekundi je Alen pogodio šut. Mi zadnji napad nismo realizirali i nismo imali, možda nismo imali sreće, ali ja mislim da jednostavno smo imali dosta grešaka koji smo mogli bolje odraditi. Kakvi su to fizički kapaciteta vaših protivnika? Koliko su oni čvršći ovoga trenutka od vas? Je li se nekada odbijete od njih? Pa svakako se odbijem. Još sam dijete, ajmo reći. Ali mislim da ću kroz dvije godine, tri, da ću doći na njihovu razinu i da onda neće imati nikakvih problema. Ajmo pričati Roko o vašoj generaciji. Imate jako zanimljiv turnir Eurolige odmah iza Božića. Tamo će biti sjajni klub od Olympiakosa, Valencije, Unicaje. Vjerujem da se tome veselite. Pa svakako se veselim tome. Malo se vratio u svoju generaciju, pošto nisam dugo igrao s njima. I ti bi vidjeti, ja sam zapravo napredovao u ovoj seniorskoj košci i ako jesam, koliko sam napredovao, tako da sigurno dobar turnir i jedva čekam da idemo igrati tamo. Kako vaša generacija zapravo diše, vi s njima praktički više ne trenirate, ali siguran sam da se čujete, pogotovo putem društvenih mreža, svakodnevnim kontaktima? Pa, oni uvijek imaju trening nakon nas, nekad ostanem gledati da vidim malo kako izgledaju. I mislim da svakako imamo dobre šanse da nešto napravimo na tom turniru. Prije dvije godine prvi put smo razgovarali u Vodicama, sada će opet u Vodicama biti to okupljanje. A u vašoj ekipi će biti i braća Ivišić i njih nekako populariziramo, to je generacija odmah iza vaše. Igrače za Cibonu. Da, braća Ivišić dolaze da nam pomognu koliko mogu, pa ćemo vidjeti kako se uklapaju ekipu. Za kraj, Roko, što misliš, koliko ćeš još ostati u Hrvatskoj? Naravno, ne ovisi samo o tebi, ali koliko bi možda želio ostati u Hrvatskoj i pomoći Cibone možda sljedeće sezone sa malo više energije, sa malo možda manje straha u cijeloj priči, što je logično da ga još uvijek imaš. Pa, ja bi ti ostati još dosta vremena u Ciboni. Htio bi da nešto ostvarimo veće, ali svaki dan je novi dan. Nikad ne znam šta se može desiti sutra, tako da ne razmišljam toliko puno o budućnosti. Za sad sam ovdje gdje jesam i radimo maksimalno što možemo. Kao i košarkašima Zadra, čestitamo i košarkašicama Raguze. Djevojke iz Dubrovnika su zaista napravile sjajan rezultat i ovog trenutka izgleda kako će prema prvome mjestu. Međutim, rana je faza. Mi smo također ovdje odlučili prolazno vrijeme procijeniti kroz analizu i to našega Ivana Stipčića. Utakmicama devetog kola zaključen je prvi dio natjecanja u prvoj ženskoj ligi. Nakon Trešnjevke, Raguza je igrala još jedan derbi protiv zagrebačkog kluba. Ovaj je put to bio Merveščak u dvorani Peščenica, a Dubrovčanke su još jednom izašle kao pobjednice. Iako bez ozlijeđene Ive Todorić, preokrenule su vodstvo braniteljice Nastova od 5 poena na poluvremenu. Odlično je odigrala Lorena Molnar, zabivši 21 poen. Braslav Turić tako je, nakon što je upravo s Medveščakom osvojio 6 uzastopnih prvenstava i tome još dodao 5 kupova, sa svojom novom ekipom svladao klub s kojim je došao do povijesnih dosega. Trešnjevka se pak nakon poraza od Raguze na pobjedničke staze vratila trijumfom protiv Zadra. Gošćama nije pomogla ni već uobičajena odlična igra Ane Vrsaljko, koja je ubacila 31 poen i uhvatila 10 lopti. Tim je učinkom zaslužila i naslov MVP-a ovog devetog kola. Osim Dubrovčanki, ovog su vikenda u Zagrebu slavile i košarkašice Šibenika. One su s 20 razlike pobijedile igračice Đure Simona.
Odlična je bila Mija Vukšić s 28 poena. Nakon što je Plamen Požega bila u vodstvu nakon tri četvrtine, FSV je u Rijeci, zahvaljujući sjajnoj posljednjoj dionici, preokrenuo i na kraju čak i uvjerljivo svladao ekipu iz Slavonije. U zadnjoj utakmici prvog dijela prvenstva prošlosezonske finalistice Splićanke u gostima su pobijedile Brionka Pulu, ponajviše na krilima 31 poena Gabriele Visković. Raguza je tako polusezonu završila na najbolji mogući način. Uspjele su Dubrovčanke pobijediti sve ekipe u ligi i drugi dio prvenstva dočekat će na prvom mjestu na ljestvici. Druga je Trešnjevka koja je jedini poraz doživjela upravo od Raguze. Aktualni prvak Medveščak prezimit će na trećem mjestu s porazima upravo od dva kluba koja se nalaze ispred njega na tablici. Slijedi Šibenik koji je siguran četvrti, a onda dolazi čak pet klubova koji imaju identičan učinak nakon prvog dijela sezone. Po tri pobjede i šest poraza imaju Zagreb, Zadar, FSV, Split i Plamen Požega. Za dno ljestvice prikovana je Brionka Pula, kojoj predstoji teška borba za ostanak u prvoj ligi, odnosno za početak borba za prvu pobjedu ove sezone. S obzirom na to da je kompletiran prvi dio prvenstva, možemo pogledati individualne statistike. U kategoriji strijelaca prednjači centar Zadra Ana Vrsaljko, koja je ujedno jedina u prosjeku zabija više od 20 poena po utakmici, konkretnije 23,6. Iza nje je Gabriela Visković iz Splita, koja zabija 4 manje. Na prosjeku od oko 17 poena su Katavić iz Trešnjevke, Borić iz Brionka Pule i Carter iz PSV-a. Asistentice predvodi Trešnjevkina Nika Mil s gotovo 13 dodavanja po utakmici. Iza nje je Medveščakova Ana Petrak s nešto više od 8, a onda dolazi Ivana Dujić sa 6 asistencija po susretu. Najbolja skakačica lige je FSV-ova Amerikanka Alexis Carter, koja po utakmici uhvati više od 16 lopti. Do nje je još jedna djevojka iz Sjedinjenih Američkih Država, Jessica Warren iz Plamen Požege, s više od 12 skokova. Vrsaljko je u ovoj kategoriji na točno 10 uhvaćenih lopti. A kada se sve kategorije zbroje, najkorisnija igračica lige, i to uvjerljivo, upravo je Ana Vrsaljko. Ona je u ovih 9 kola prikupila ukupno 280 indeksnih poena. Slijede je Pulina Sara Borić i centar Raguze Lorena Molnar. Prvenstvo se nastavlja za 3 tjedna. Medveščak će dočekati Zadar, FSV će biti domaćin Splitu, Brionka Pula igra protiv Šibenika. Lider Raguza u tom 10. kolu gostuje kod Zagreba, a Trešnjevka će u svojoj dvorani igrati protiv Plamen Požege. I to je sve, dragi naši prijatelji, u 15. emisiji Hrvatska košarka i uopće u 2019. godini. Počinje je uskoro 2020. Vjerujem da će biti jako napeta u svakome smislu. Europske kvalifikacije pa kvalifikacije za olimpijske igre, sve ćemo to pratiti iz prvog reda i nadati se dobrim rezultatima koji će i ovu emisiju i Hrvatsku košarku plasirati u kvalitetnijem pravcu. Toliko što se mene tiče za 2019. Vidimo se sljedeće godine.